Možemo. Evo, poštovane dame i gospodo, pozdravljam vas na ovoj tiskovnoj konferenciji nogometnog kluba Vinogradar, što se nam se opet odazvali. Danas sa mnom su gospođa Nives Hižar-Franković, ovlaštena revizorica nogometnog kluba Vinogradar, i od prije vama poznat profesor Petar Milić, pravni savjetnik nogometnog kluba Vinogradar. Današnja tiskovna konferencija u biti ponukani sa mnoštvom neistina koje se iznesene od strane gospodina Novosela, gradonačelnika grada Jastrebarskog, koji u svojim tezama je doslovno, osudio bi se reći, skoro pa sve izokrenuo od samih činjeničnih stanja. Vi koji ste bili na našoj prošloj tiskovnoj, profesor Milić će ponovno sa dokumentacijom, naglašavam tu riječ, kompletnom dokumentacijom, potkrijepiti činjenice. Pa bi ja prvo njemu predao i riječ. Izvolite. Pozdravljam sve prisutne iz medija. Za razliku od prošlog puta neće biti monologa, kako je jedan novinar napisao u sportskim novostima, mislim, nego će biti vrlo kratko ono što ću ja iznijeti. Za nogometni klub Vinogradar ne postoji u ovome trenutku, niti je postojao bilo kakav problem. Koga je stvorio, o tom, potom, o tome će pravorijek dati pravosudne institucije. Znači, kad su imovinsko-pravni odnosi u pitanju. Znači, ova presica sazvana je zbog potvrde svega što sam iznio na ovom istom mjestu u prvom mjesecu 2018. godine pred vama svima. Mislim da je većina i danas ovdje nazočna. Na navode s presice uvaženog i štovanog gospodina gradonačelnika nemam zaista potrebe da previše trošim vrijeme, pa u neku ruku da oduzimam i vrijeme vama. Očito imate i svojih obveza, jer navoda ima toliko potpuno promašenih i netočnih da bi onda opet ja morao držati monolog 1-2 sata, kako je kolega Rojić napisao u sportskim novostima, ali da bih se upoznali sa meritumom stvari, ponekad moramo držati monolog. Ja mogu i 12 sati sjediti tu, odgovarati na sva vaša pitanja, zato sam i tražio, molio, pitajte sve što nije jasno, radi objektivnog informiranja javnosti. Pod 1. Netočna je tvrdnja ili izjava, odnosno čak ni ne znam kako bi ja to pravno terminološki odredio, da se kod legalizacije bespravno dobro, ovo sada slušajte, isto je podijeljeno u 5 točaka. Samo ovo nema veze s presicom grada Jastrebarskog, ovo ima veze sa činjenicama. Da se kod legalizacije bespravno sagrađenih objekata i ozakonjenja istih u provedbenom postupku ne utvrđuje, pa sad stavljam pod navodnik, ne utvrđuje pravni interes i još podredno tome aktivna legitimacija podnositelja zahtjeva, te da je takav zahtjev mogao, ponovit ću riječi dotičnog gospodina, te da je takav zahtjev mogao bilo tko podnijeti, pa čak i susjed, ako se dobro ja sjećam i pamtim riječi koje su izgovorene na toj presici. Žalostu me i čine me otužnim kao profesora doktora pravnih znanosti. Po vokaciji sam prvo doktor i profesor pravnih znanosti, ali sam i doktor ekonomskih znanosti. Žalostu me deplasirane, pa čak i za pravne laike, ovakve tvrdnje i teze koje zbunjuju u najmanju ruku i najblaže rečeno ljude neuke, a najgori su polupismeni.
koji misle da sve znaju, a ne znaju ništa, kad to čitaju. Zašto to govorim? Prvo rješenje grada Jastrebarskog, koje ste isto imali prilike čitati, stoji na 3. stranici, utvrđen pravni interes podnositelja zahtjeva. To je jedan dokument. Kod rješenja o utvrđivanju građevinske čestice u spisu priložena zakonom propisana dokumentacija, pa se navodi se to. Pod C, zahtjev je osnovan, utvrđen pravni interes podnositelja zahtjeva. U rješenju o izvedenom stanju isto tako u obrazloženju stoji utvrđen pravni interes podnositelja zahtjeva. Pa zar je moguće da nitko od vas nije mogao postaviti pitanje, pa kako to može susjed zatražiti legalizaciju vašega objekta? Pa šta su ova tijela, stručne službe grada Jastrebarskog koje su donijele ova rješenja? Zar vi mislite da ne postoji prvo pripremni i ispitni postupak prije nego što se to rješenje donese? Ono je donijeto na temelju zakona. Pa ne može moja baba tražiti vlasništvo na nekretninama nogometnog kluba Vinogradar ili bilo kojih ulaganja. Znate što je pravni interes bio u ovome poslu pravnome? Zbog čega je donijeto ovo rješenje i zbog čega je utvrđena aktivna legitimacija podnositelja zahtjeva, u ovom slučaju gospodina Ivana Rubinića? Odluka Skupštine NK Vinogradar, koja je priznala ulaganja. To je pravni interes. To je pravni interes. Ako ne znaju, nek mi dođu na predavanje. Mogli su svi doći. Svi da smo se ovdje okupili zajedno, i gradonačelnik i cijela ta njegova regimenta koja prosipa neistine i sve to, došli bi do pravoga imena i prezimena koji iza svega ovoga stoji i sve to. Nema rješenja bez utvrđenja pravnog interesa i nema rješenja dok se ne utvrdi da li je podnositelj zahtjeva uopće aktivno legitimiran da podnese zahtjev. A to se zove ispitni postupak. U ispitnom postupku se utvrđuju činjenice. Izlučne, da li će, jer da nije bilo pravnog interesa i da nije bilo aktivne legitimacije na strani dotičnog gospodina, znate što bi se dogodilo? Bilo bi odbačen zahtjev. Odbačen bi bio. I teza da svaki susjed može podnijeti i tako dalje i sve to. To je pljuvanje po hrvatskom zakonodavstvu. Ne, nego upravo postupci legalizacije i sva zakonodavna rješenja koja su donijeta u Hrvatskom državnom saboru, donijeta su upravo iz razloga toga da se omogući se, pola grada Zagreba nije legalizirano, da se omogući ljudima legalizacija i ozakonjenje bespravno sagrađenih objekata uz prethodno plaćanje komunalnog doprinosa. To je cilj i svrha legalizacije. Nikada moja mala malenkost nije rekla da je ovo dokumenat koji automatizmom daje vlasništvo ulagaču. Ali sam rekao da bez ovih papira koje sada gledate, ponovit ću 19 puta, nema ni upisa u zemljišne knjige, a prethodno utvrđenja imovinsko-pravnog spora koji postoji ne na ovim građevinama, nego na zemljištu na kojem su ove građevine sagrađene i koje su legalizirane. Jako razljučen, više žalostan nego razljučen ovakvim načinom dovođenja javnosti i građana grada Jastrebarskog i svih ljudi koji ovo slušaju i čitaju, pa i vas novinara, u jednu situaciju i tako dalje i sve to, u kojoj se više ne zna ko je tu lud, ko je zbunjen, ko je normalan u ovoj cijeloj priči i sve to. Znači, razumjeli ste? Svi zahtjevi bi bili odbačeni da u prethodnom ispitnom postupku nije utvrđen pravni interes i aktivna legitimacija. To se uči na prvim godinama pravnih studija, na prvim godinama, u svim postupovnim pravima. Pa vidite i u kaznenom sada kako se dovodi u upitnost da li je netko ovlašteni tužitelj ili nije. Znači, mora biti aktivno legitimiran podnositelj zahtjeva i mora dokazati pravni interes. U ovome postupku utvrđenja vezano za ove građevine, pravni interes je odluka
skupštine na koju apelira dotični gospodin, apelira na članove zločinačkog udruženja, apelira da oni razmisle o tome da li je to pametno što su oni napravili. Da li je to pametno? Ja ću vam sada reći. Jer ja sam ovdje samo da zastupam nogometni klub Vinogradar, reći ću zašto to sada naglašavam. Da nije dotičnog gospodina, znači osobnog privatnog ulagača Ivana Rubinića, to sad na stranu stavimo, to su ovo velebno zdanje, športsko-rekreativni ovi objekti ovdje, u kojoj se naša djeca, vaša i svih Jaskanaca, znači igraju i bave športom, a ne nekim drugim porocima i ulici nisu ostavljeni na odgoj i sve to. NK Vinogradara ne bi bilo da nije ovoga gospodina ovdje. I jedinu istinu koju je rekao gradonačelnik, to je točka broj 2, ćemo ići dalje, to je točka broj 2, jedinu istinu koju je rekao i sve to, pa nisam ja osnovao, niti je grad vlasnik NK Vinogradara, to je istinu rekao. Skupštinari su ti koji donose odluke, izvršni odbor je taj koji donosi odluke, to je 32 člana i ne treba nitko apelirati na te pametne ljude koji su ovdje plačući molili i govorili Bog blagoslovio obitelj Ivana Rubinića i dotičnog gospodina i sve to. Ključ u bravu. Teza o tome kako grad financira, što? Novce koje dobiva od športske zajednice nogometni klub Vinogradar, taman dostatno da mogu bus platiti na godišnjoj razini nogometne sezone. Samo da bus mogu platiti. A ko će ovo sve održavati? Ko će ovu mladost plaćati? Kako, na koji način ovo sve financirati i sve to? A pogotovo ukoliko se razmišlja da se odlazi u drugi krug natjecanja, u višu ligu, u drugu ligu i da ne govorim dalje. A o kriterijima ćemo o tom potom. To je pod broj 1. Pod broj 2, netočna je i gotovo obmanjujuća izrečena tvrdnja kako glavni ulagač i investitor gospodin Rubinić sada može klub ovršiti, srušiti sagrađene objekte i što sve tamo nije navedeno da sad ne navodim. Ja sad postavljam vama novinarima pitanje zašto i koga da ovrši? Samog sebe. Samog sebe da ovrši. Pa sad sam vam malo prije rekao pod točkom 1 da nije njegovih novaca, NK Vinogradar može staviti ključ u bravu. I dvotrećinskom većinom svih članova Skupštine NK Vinogradara otići u likvidaciju. Što će sam sebe ovršiti. A ovo rušenje zgrada me vodi u razmišljanje o nekakvoj patologiji. Jedino da je netko psihički nešto s njim nije u redu, pa će sam rušiti svoje što je sagradio. Znači, to su totalno ispijene teze iz nekih davno prošlo svršenih vremena koji, hvala dragome Bogu, nikada više neće biti na ovim prostorima Hrvatske države. Od 90. na ovom nikad više neće se ta vremena vratiti. Potom imamo treću točku, moram sad reći što je točno. Točna je tvrdnja da je nogometni klub Vinogradar športska udruga i da jedino tijela nogometnog kluba Vinogradar i skupština imaju ovlasti donositi odluke, a da grad nema nikakvih ingerencija u tom dijelu, jer niti su osnivači, niti su vlasnici, nego samo znači tijela skupštine, izvršni odbor i ostali koji su u upravi nogometnog kluba Vinogradar. Evo, to je točno. Netočna je tvrdnja o sredstvima koje grad daje putem športske zajednice klubu u najvećem iznosu, tako je navedeno, jer kad bi se to htjelo i utvrditi, da pošaljemo nadzor, a debelo razmišljamo o tome, i utvrditi prema onim informacijama s kojima ja raspolažem i koje sam dobio i od gospodina predsjednika nogometnog kluba i športskog direktora gospodina Viševića, nema pravnih kriterija, nema pravilnika s kriterijima o dodjeli sredstava
športskim udrugama, klubovima i to. Pitam se na koji način oni sredstva dijele. To će biti upit prema zato nadležnim ministarstvima i zato nadležnim tijelima da daju odgovor, da izvrše nadzor, kao što mogu, to prošli put na presici nisam čuo, ja ću opet ponoviti, po treći put, za razliku od prethodnika moga, neka institucije radu svoj posao. Pa neka se vidi kako i na koji način 1.500.000 kuna, odnosno koliko sam razumio oko 200.000 eura, kako i kojim kriterijima su oni to dodijelili športskim udrugama i sve to. To su sredstva poreznih obveznika, namijenjena za šport. A pravilnika nema. Znate što imaju? Tako su prezentirali gospodinu predsjedniku i športskom direktoru. Imaju smjernice. Smjernice su neobvezujući dokumenat. Na temelju smjernice je trebalo donijeti pravilnik kao akt pravni, na temelju kojeg će, pa su tamo navedeni točno, taksativno i sve to, koji uvjeti, koji zahtjevi, bodovanje postoji, sve to da se onda zna koliko kojoj udruzi pripada sredstava na godišnjoj, govorim, razini, a ne na temelju ko se kome više svidi. Kada je u pitanju športska zajednica, ja bih volio da nakon što se bude izvršio nadzor, da športska zajednica pokaže taj pravilnik, da vidimo na temelju čega je nogometni klub Vinogradar, sa koliko prošle godine je bilo, recite mi, sredstava, prošle godine je bilo... Za nogometni klub da, za prošlu godinu. Da budem točan, 265, sad je to palo na 190.000 kuna. Znači, moraju biti strogo utvrđeni kriteriji i to, rekao sam, ne samo na temelju smjernica, nego na temelju zakona o športu i na temelju zakona o financiranju športskih udruga. To su novci. To su novci. To nisu novci Ivana Rubinića koji može iz svog džepa i svoje dobiti kao zaljubljenik u šport, kao entuzijasta, koji voli da mu se kaže nešto lijepo pa živi s time, to je jako jedna divna ljudska osobina i vrlina i sve to, pa onda kaže evo djeco, evo gradimo ovo, gradimo ono, da na 99 godina bez ikakvog prava naknade, odriče se prava bilo kakve mogućnosti raskida ugovora, bilo kakve jedne kune naknade NK Vinogradara, a sebe obvezuje i na daljnje ulaganje. I na daljnje ulaganje, sebe osobno. Ne dir, neka dotični gospodin ne brka sponzorstvo i privatnog ulagača. To su dva različita pojma. Ne dir. Lijepo je navedeno sve u knjigama što je dir dao. A to je posebna priča i oko toga. Samo sam rekao, jedina mogućnost da nije privatnog ulagača gospodina Ivana Rubinića i da nije najvećeg sponzora, sad mogu spomenuti sponzora, dira, Skupština bi mogla lijepo donijeti odluku, ključ i tu više se ništa ne bi događalo. Tako nije tako, tu je predsjednik može ispraviti. Točna je tvrdnja da je nogometni klub Vinogradar i gospodin Ivan Rubinić, kad se govori na bilo koju temu i problem vezan za nogometni klub Vinogradar, kad sam ja to prošli put iznio na presici, onda je to zloporabljeno na presici gradonačelnika, pa je ispalo kao postoje privatni interesi i sprega između NK Vinogradara i gospodina Ivana Rubinića. Vi možete izvrnuti teze kako god hoćete. A ja ću i sada pokušati pojednostaviti, pa ću reći zašto sam to rekao. Upravo zbog ovog malo prije što sam sada rekao. Znači, u čemu je neodvojivo? Neodvojivo je iz jednostavnog razloga što NK Vinogradar, kad pričamo o NK Vinogradaru, o njihovom razvoju, daljnjoj opstojnosti kao kluba nogometnoga i ovih svih objekata je odnos gospodina Rubinića i NK Vinogradara s jedne strane i njihovog glavnog sponzora Dira u 90% s druge strane. To znači, ako pričam o Vinogradaru,
kao da pričamo o gospodinu Ivanu Rubiniću ili obrnuto ako pričamo sada o gospodinu, znači ne mogu odvojiti, zato sam kolokvijalno upotrijebio i sve to da mi je to kao zakon spojenih posuda. Apsolutno da je. Apsolutno da je. I to ponavljam, ali sada obrazlažem zbog čega sam to naveo. Ne zbog toga da su tu nekakve sprege i interesi, a kakve sprege i interesi mogu biti? Oni nemaju ništa. Oni nemaju ništa što mogu dati gospodinu Rubiniću. A gospodin Rubinić je sve dao njima. I mladima, i 130 djece koji u ovoj godini, koliko sam dobio informaciju, po svim godištima i razinama i sve to Da, ništa više dobro. I više, znači, i više od toga. Znači, po tom pitanju sve je jasno. Znači, bez gospodina Ivana Rubinića kao privatnog ulagača i bez, znači, dira, neminovna je likvidacija kluba. Ono što je problematično i s čime se je mahalo, to sam vam sada naveo i rekao sam vam, nemojte uopće padati na teze, pitajte. Kako ja mogu? Pa zamislite da ona zgrada grada Jastrebarskog nije legalizirana, jer postoji imovinsko-pravni problem sa zemljištem. I sad kaže, pa i vi kolega Rojić možete podnijeti zahtjev za legalizaciju. Pa čekajte, o čemu mi pričamo, ljudi moji dragi? Ko su ti pravnici? Ne znam. Ko su ti koji savjetuju? Ko su ti koji daju upute? Tako nešto izgovorite i sve to. Temeljno postupovno pravilo je aktivna legitimacija podnositelja zahtjeva i utvrđenje pravnog interesa. U svim ovim dokumentima piše da je u prethodnom postupku utvrđen pravni interes i navodi se točno odluka Skupštine NK Vinogradara od 18.6.2013. godine. Ove odluke nismo ne davali, ovo je zadnja, ima ih i od 2000. godine, ima i od 2018. I aktivna legitimacija na temelju toga podnošenog zahtjeva od strane gospodina Ivana Rubinića. Da te dvije stvari nisu bile utvrđene, i jedan, i drugi, i treći zahtjev bi bili odbijeni. Toliko o tome da susjed može vaše legalizirati. Toliko o tome. Evo, to je sve što ja imam za reći, a vi sad pitajte. Eto, ja se zahvaljujem profesoru, ja se nadam da je bio dovoljno jasan, ali mislim da isto tako danas trebamo jasno i glasno reći stav nogometnog kluba Vinogradar, čija je ovo tiskovna konferencija, i koja je na vrlo ružan način bila prozvana da smo mi doslovno pa kriminalna organizacija sa valjda kapo di kapi u liku i dijelu gospodina Rubinića. Sramotno da se može takva izjava izgovoriti, jer u ovim prostorima je sjedila skupština nogometnog kluba Vinogradara, pa i izvršni odbor poslije nje, gdje je to zemljište na što je ličilo. Zar mi neko hoće reći da pred 20-25 godina, bez omalovažavanja ikoga, da je to bilo nogometno igralište? Pa ljudi moji, ruku na srce, postoje i slike. To je bila livada i ništa više, koja je imala 2 gol štanje na sebe postavljena. I ta trava danas koja raste na tom istom igralištu, ja vam sad neću govoriti koliko ona dođe, ali imamo tu. Ona je koštana. Zar netko misli da sa 190.000 kuna godišnje ili 200.000 kuna godišnje se to može uraditi? Oblik ovog zemljišta je kompletno promijenjeno u svih tih godina uz izgradnju ovih prostora,
ali od i ove svake travke, od ove umjetne trave, koja je prva u gradu Jastrebarsko napravljena, pa ja svakog dobro namjerno pitam, neka si sam odgovori kako. Zar neko misli, ja sam ponosan predsjednik nogometnog kluba Vinogradar, koji je najuspješniji amaterski sportski kolektiv u Hrvatskoj. To ću ponoviti. Mi smo najuspješniji sportski kolektiv u Republici Hrvatskoj. U nekim drugim sredinama ovako bi nas nosili. A ne bi nikad došlo do ovakve situacije. Ali ako neko misli da ovaj nogometni klub sa svojom skupštinom može izgraditi ovo sve, da može ovu travu promijeniti, evo sada je promijenjena prije ove sezone, po ne znam koji puta, i od onih dotacija koje mi dobimo od grada u iznosu od, evo za ovu godinu, 190.000 kuna, plus nešto sitno za održavanje, a taj isti gospodin koji je ovo izgradio i kojemu je skupština priznala, jer bez njegovog ulaganja, gospodina Rubinića, ovdje bi dale bilo drač. Drač, gospodo, drač. A danas svi koji dođu tu govore da je ovaj prostor ponos grada Jastrebarskog i širi. Jer druge sredine da imaju bez ikakve lažne skromnosti ovakav klub, ne klub kao klub, nego investitora u klub, kakav je gospodin Rubinić, vjerujte mi, a imaju, pa neki su ga nam htjeli čak i uzeti, to sad prvi put sam izgovorio, ali to je činjenica, ne sada, ali možda i sada. Neki su nam ga htjeli uzeti kao investitora iz drugih sredina, ali on, kao lokal patriota, čovjek koji voli svoj kraj, koji voli svoj zavičaj, koji je ovdje sa svojom obitelji, sa svojom suprugom, djecom, unučadi, odrastao, ali ne odrastao, nego upravo želi stvoriti za buduće generacije da budu tu. Ne svoje sebičnošću, sebe i svoje obitelji, nego upravo suprotno, da da svom kraju, svom zavičaju. Očito je to nekima sramota. Sram ih može biti, njih može sram biti da mogu izgovoriti takve riječi za takvu osobu. On je moj prijatelj i uvijek ću stati uz njega. Nismo u nikakvoj urotničkoj, kriminalnoj organizaciji, nek smo u ponosnoj organizaciji nogometnog kluba Vinogradar. A bez njegovog ulaganja, osobnog, nikada, nažalost, ovoga ne bi bilo. A toga su svi svjesni, barem u gradu Jastrebarskom, stanovnici, pa i širje. Pa i ja bih rekao u Republici Hrvatskoj. Pa i oni koji šire objede i laži. Onda, u čemu je problem? Zar, evo, ovdje je financijsko izvješće za protekle 2 godine nogometnog kluba. Zar treba pljunuti, grub sam u riječima, ali zar treba pljunuti na tvrtku čiji je vlasnik Ivan i Tomislav Rubinić, tvrtka DIR, pljunuti na tu tvrtku, jednu od najvećih, ako ne najveća na području grada Jastrebarskog, koja daje za šport više nego cijeli gradski proračun, odnosno više nego cijela sportska zajednica za sve udruge. I to nije dovoljno. I tom istome treba reći, to je, mi smo tu. Ali gospodo, na puno mjesta
sam s ponosom išao s ovim nogometnim klubom i gdje god dođemo, vjerujte, te sredine se čude ovakvom jednom odnosu, čude se tim relacijama, a onome što se čude je ono što mi primamo od sportske zajednice, odnosno grada. Ne čak, mi smo skromni, ne čak u nominalnom iznosu, nego u omjeru spram nekim drugima. Jer nije točna tvrdnja da NK Vinogradar dobiva najviše sredstava. Zanimljivo je, evo pogledajte si odluku sportske zajednice u ovoj godini, što je profesor rekao prema kojim kriterijima, to samo Bog zna. Nećemo mi dobiti najviše. Dapače, neki koji su neću spominjati, u najnižim rangovima će dobiti puno više. Znatno više, ajde. No, ja sam siguran da nogometni klub Vinogradar uz nesebičnu pomoć u daljnim investicijama gospodina Rubinića, a isto tako, s druge strane, kao sponzorstvo tvrtke DIR, da ćemo i u buduće biti na ponos svi koji vole šport, koji vole nogomet, koji vole svoj zavičaj. Eto, hvala vam lijepo. Ako imate pitanja, izvolite. Evo. Dragan Đukanović iz Sport Newsa. Postavio sam pitanje gradonačelniku, isto pitanje ću postaviti ovdje. Ovdje se nalazi ovaj objekat koji izgleda tako kako izgleda, koji je izgrađen ne preko noći. Mene zanima da li vi iz Vinogradara ste, kada ste gradili ovo, kada je uz novce sponzorstva gospodina Rubinića ili kako god da jesu napravljeni, da li su strukture nadležne u gradu znali da se ovdje nešto gradi i da li su nešto poduzimali, jer je tako bilo vrijeme da se gradilo i bez dozvola, zato je bila legalizacija, to je uopće poznato, da li su poduzimali nekakve radnje da se to zaustavi ta gradnja? Hvala Bogu. Ovako, ja bih samo vas ispravio o vašem pitanju. Upravo distinkciju. Sponzorstvo, glavni sponzor nogometnog kluba Vinogradar je Drvna industrija Rubinić. Glavni sponzor, ima sve tu u financijskom izvješću, opće o stanju u klubu, javni je dokument. Gospodin Ivan Rubinić, imenom i prezimenom, kao investitor, tamo od, ja nisam bio predsjednik, od 2000. godine, ali ima, što je profesor rekao, odluke tadašnje skupštine, koja je njemu dala kao investitoru da pokrene izgradnju ovih objekata, do zadnjih odluka skupštine gdje ja jesam predsjednik, 2013. 2018. gdje je i najveći radovi su izvršeni, da mi njemu priznamo kao to ulaganje. To nisu istata sredstva. Sponzorstvo koje je dato od tvrtke DIR je jedno, ulaganja koja su data od strane gospodina Ivana Rubinića su sasvim nešto drugo. To su IBER sredstva, ako hoćete tako. A mi kao klub samo knjižimo sponzorstvo. Mislim da je to bespredmetno. Ali vidim da tu neko pokušava to. Da li je grad znao? Pa hvala Bogu. Imate tu slike na zidu, ne jednu, ne više ih, gdje je ondašnji gradonačelnik, kada je otvarano zadnja faza, nije zadnja, u stvari kada je otvaranju ovaj dio tribina, ko je otvarao ovaj prostor? Gospodin Ivan Rubinić je otvarao. Ma kako? Ma nije. Vrpcu je sjekao tada aktualni gradonačelnik grada Jastrebarsko, a igrom slučaja njegov zamjenik je upravo bio današnji gradonačelnik. Oni su jako dobro znali što se ovdje gradi, čak su Ivana tepšali po ramenu i govorili mu bravo. Nikada niko nije postavljao pitanje, dapače,
dolazili su ne jednom tu, uvek kao naši gosti, sve strukture koje smo uvek rado ugostili. Niko nije pitao na kojoj tribini oni to sjede, na kojim prostorima ovdje konzumiraju, što se već konzumiralo. Jasno da su znali. Ima dalje pitanje. Pitajte kada je ovo. Izvolite. Da samo razjasnimo, znači, objekt je gradio gospodin Rubinić, Tako je. a sponzor je tvrtka Dir Rubinić. Ne. Zato objekte ne. Ovako. Tvrtke je gradio gospodin Ivan Rubinić. Sponzor nogometnom klubu, jer ako neko misli, to sam govorio, da sa 190-200 tisuća kuna da ovaj klub može funkcionirati, sezonu završiti, ja mu skidam kapu. Ne može se. Mi se takmičimo u vrlo visokom natjecanju Hrvatske nogometne lige. Mi smo jedini klub iz Jastrebarskog koji je direktno pod okriljem Hrvatskog nogometnog saveza. Ne samo ja ovdje ne govorimo o prvoj momčadi, nego i naše mlađe kategorije. Sponzorstvo se troši na funkcioniranje kluba, a i to uglavnom su sredstva drvne industrije kao glavni sponsor, a to nema veze, taj novac nije potrošen niti jednu lipu za ovaj prostor, nek je to novac koji je dodatno dato od strane osobe, ponavljam, gospodina Ivana Rubinića. Može profesor. Ako mogu samo pojasniti. mogu samo reći sve to da sponzorstva se knjiže u knjigama. Ulaganja, zato moraju postojati pravno valjani dokumenti. Prvi dokument, kad je i krenulo sa građenjem objekata, datira od 15.2.2000. godine i od 15.4.2002. godine između nogometnog kluba Vinogradar, zastupan po predsjedniku kluba, i Ivanu Rubiniću iz Jastrebarskog, ne Dir. Pustite Dir. To je teza našeg dragog gradonačelnika, mislim vašeg, ali ja obožavam pa ću ja reći našega. Vi ste ga prihvatili. Ja sam ga prihvatio, da. Dir. Ne. To je sponzorstvo. Zato sam rekao da nije privatnog ulagača gospodina Ivana Rubinića, kao jednog, gotovo bih mogao reći, bolesnog entuzijaste kad je pitanju šport i ovaj nogometni klub, pa i ovo što je predsjednik rekao zbog obitelji i domoljublja prema ovom svom kraju ovdje, ovoga ničega ovdje ne bi bilo. Teza koja je plasirana od strane gradonačelnika da su oni za uredovno poslovanje kluba na godišnjoj razini putem športske zajednice dali 170 tisuća ili 190 ili 200 ili ne znam nija koliko, kad bi to sve podijelili došli bi do 200 tisuća, kad bi to sada pomnožili sa 17 godina, to ne bi za stadion bilo dovoljno. Za jednu tribinu. Da, za stadion toliko novaca ne bi bilo, sve skupa za sve ove godine ne bi bilo dovoljno za jedan. Evo, rekao sam vam, ta sredstva samo služe za prijevoz. Znači, od 2000. godine na ovamo postoje svi dokumenti, ali ću vam reći sada, onaj koji je dirnuo u osinje gnijezdo nije ni NK Vinogradar, nekih se ostavi na miru, a nije ni gospodin Ivan Rubinić. Netko je treći dirnuo osinje gnijezda, ponovit ću po 4. put. Institucije su dobro došle ovdje, u ovaj klub. Ali neka posjete i športsku zajednicu, ja ću im dati uputu, i nek posjete grad Jastrebarsko. Kako se i što prodavalo kada su javna dobra u pitanju. Znači ovdje ne piše Dir, nego nogometni klub Vinogradar i Ivan Rubinić zaključili su, evo da kažem pa onda pa citirajte, možete i poslikati sporazum
u svezi ulaganja u izgradnju športskih i pratećih objekata za sportske aktivnosti nogometnog kluba Vinogradar, koji objekti se trebaju neki obnoviti, nadograditi i novi izgraditi prateći objekti, i to sve na katastarskim česticama. Evo, one su tu: Rijeka Pleševička u Jastrebarskom, Mladina BB. Ivan Rubinić kao druga ugovorna strana po ovom sporazumu u svojstvu ulagača kao fizičke osobe. Kao fizičke osobe obvezuje se podmiriti sve nastale troškove oko ulaganja u pripremu izgradnje, kao i sve troškove gradnje predmetnih sportskih i pratećih objekata. Ovo je dokumenat i takvih imate 5. Kako su se mijenjale, znači, i etape gradnje, 2002, 2007, 2012, 2013, na temelju kojeg je podnijet zahtjev za legalizaciju temeljem građenja ovih objekata i utvrđenja vlasništva, i onda imamo na kraju plebiscitarnu sa svim potpisima pojedinačnim glasovanjem svih skupštinara ovdje 2018. godine. Znači 5 puta imamo potvrdu, potvrde, pa potvrde, 5 puta. Možete apelirati koliko god hoćete, ali malo poznajem ovaj kraj, moram priznati, malo poznajem ovaj kraj. 1985. godine, kad sam kao odvjetnik radio, kao odvjetnik dok nisam otišao u profesuru, moram vam reći da su mi ovo bili najteži ljudi po mentalnom sklopu kad su stranke u pitanju. Najteži ljudi. Dok vas trebaju, sve vam obećavaju. Čim učinite i okrenete leđa, gledaju gdje će vam piknuti. Tamo gdje ste najtanji, gdje ste najslabiji, gdje ste jedna karika, ma koliko slaba, ali ste im učinili, dali, pomogli i napravili sve to. Prema tome, ovdje imati jal, imati u ovoj situaciji, umjesto biti sretan, ja sada postavljam pitanje vama, jedno, evo, hipotetičko na kraju. Ovo što je predsjednik rekao, cijena zemljišta, ove šikare ovdje i livade, kako se to sve vodilo, katastarski, je bila negdje u to vrijeme oko 30-40 tisuća kuna. Sada kad je sve oplemenjeno sa svim ovim što vidite ovdje, što je djelo gospodina Ivana Rubinića i njegovih vlastitih sredstava, po prometnoj vrijednosti sudskoga vještaka ova zemlja vrijedi 486 tisuća kuna. Reći ću vam zašto vam to govorim. Kada bi gospodin Ivan Rubinić sada rekao dotičnoj gospodi koja ne polažu nikakva prava na njihovu sreću ili nesreću, ja mislim da sam na njihovom mjestu, ja bi se drugačije ponio. I kad bih rekao, idemo prema prvoj ligi, ja ću uložiti, nebitno, ako treba i kredit dignuti, dati ću još miliona u ovaj klub, na ponos grada Jastrebarskog, jer najbolji ambasador u gospodarskom smislu, kada je u pitanju grad Jastrebarsko, je zasigurno športski klub, nogometni klub Vinogradar. Vjerujte mi da ni tada, osim pravorijeka koji će dati sud i ovo sve uknjižiti, da ni tada oni ovo zemljište ne bi dali. Toliko o tome koliko oni vole športski klub, nogometni Vinogradar i koliko vole ovaj šport o kojem oni pričaju cijelo. Evo, još bi samo i naša revizorica, gospođa Nives. Ja bih prije svega, dobar dan, sve vas pozdravljam, odgovorila na vrlo kratko, slikovito gospodinu koji postavio pitanje oko ulaganja u ranijim razdobljima, investicijama i sponzorstva DIRA. Kao revizor utvrđeno je, što se može vidjeti, da su sva ulaganja bila u godinama koje se mogu, mi smo išli najkasnije do 2010-2011. godine, ali DIR
kad smo išli kontrolirati, je osnovan 2012. godine. Tako da DIR, Drvna industrija Rubinić, kao dioničko društvo, nije moglo ulagati jer nije ni postojalo u izgradnji ovog objekata. Objekti su bili postojali prije nego što je osnovano dioničko društvo DIR. Znači sva sponzorstva koja su došla na žiro račun, tu je viđeno kroz 2016. i 2017. godinu, su potrošena u poslovanje kluba, u održavanje objekata, vidi se točno struktura svih prihoda i rashoda, isto tako i omjer koliko je u prihodima i sportskih zajednica, donacija ostalih trgovačkih društava i društva. Gdje se knjiže objekti onda, mislim? Oni jesu u poslovnim knjigama, ali oni u poslovnim knjigama postoji već od 2000 godine nadalje. Zadnja promjena poslovnih objekata. Knjigama vinogradara. Zadnja promjena ulaganja u 2000 koju smo mi zadnji mogli, možete na internetu provjeriti, izvještaje su 2010. 2009. Nije bilo promjena. Znači sve je izgrađeno puno prije nego što je DIR i postojao kao dioničko društvo. Znači svi novci koje DIR dođu na žiro račun ne može se retrogradno knjižiti negdje u prošlosti. Znači da postoje... Da budemo jasni, vi ćete se sjetiti kad je nogometni klub Vinogradar ušao u drugu Hrvatsku nogometnu ligu, mi nikada nismo ispali iz druge Hrvatske nogometne lige. Mi smo, nažalost, morali istupiti. Zbog i tada, ja moram to naglasiti, odnosa sa gradom oko financiranja, oko upravo tih sredstava koje nama, kada smo bili najuspješniji, tu istu godinu su nam za 100.000 kuna skinuli sredstva. Ali, budite sigurni, mi smo tada morali proći kroz licenciranje koje provodi Hrvatski nogometni savez, gdje su uključene, tu je sportski direktor, 7-8 raznih institucija. Jedan od uvjeta da bi se uopće moglo takmičiti i dobiti licencu, pa i ovdje sad u trećoj po novu ligi gdje i jesmo, je pitanje struktura vlasništva i tako dalje. Mi smo tada dali, kao govorim, nogometni klub Vinogradar, procjenu ovih svih prostora koji su kao investitor bio gospodin Ivan Rubinić, koji prema dokumentima grada Jastrebarsko je njegovo vlasništvo, i ugovor koji mi imamo između kluba i gospodina Ivana Rubinića o pravu bez naknade oko zemljišta svoje ulaganje mogao prenijeti kroz upis vlasništva sportskog kompleksa na svoje ime. Jel sad shvaćate? Ja sam shvatio pitanje što ste htjeli reći, sve to znači nema novčanih potraživanja, s tim da je NK Vinogradar svojom skupštinskom odlukom ta potraživanja prenio u vlasničku strukturu ovog kompleksa na njihovog ulagača, koji se obvezao u danjem članku i dalje ulagati i sufinancirati rad i postojanje ovoga kluba. Osobno gospodin Ivan Rubinić. A ovo što je kolegica revizor rekla, to je nešto drugo. To se drugačije knjižu sredstva i nema antidatiranja, nema retroaktivnosti i nema mogućnosti da vi iz neke godine upisujete u neku godinu i tako dalje. I sve to u ostalom, rekao sam, neka naše drage, dobre institucije, i ja sam im uputio zahtjev, dobar razgovor, neka dođu. Kod nas je sve transparentno, da transparentnije ne može. Možeš samo jedno kratko? Može. Gledajte, ja sam to shvatio, mislim, nije ovdje nikome to nejasno. Da bez gospodina Rubinića, to ste vi rekli, danas zapravo Vinogradar ne bi mogao funkcionirati. Točno. Ali gledajte, znate šta meni nije jasno? Mislim, zašto se isključuje mogućnost da gospodin Rubinić, nije važno, danas, sutra, za godinu dana, za 2 godine, iz bilo kojih razloga ne bi htio, mogao, bilo što se čovjeku može dogoditi. Dobar. Šta zapravo se onda dešava? Ugovor. Sljedeće, sad ovo što ste pitanje postavili, hvala. Jer mislim, onda po tome Vinogradar više zapravo nemaš, ne postoji. Sljedeće pitanje jako dobro je postavljeno. Znači, ugovorom
postoji, ugovorom postoji. Imate riječ odustaje, a imate pravni termin odriče se. Znači, u slučaju ovoga što vi sada govorite, više sile, znam, to je ugovor u slučaju ovoga što vi govorite, donijet je ugovor, znači, bez prava obveze. Znači, nema nikakve pravne mogućnosti da gospodin Ivan Rubinić taj ugovor dovede u upitnost na 99 godina. Na 99 godina korištenja svega ovog ovdje bez i jedne kune naknade nogometnog kluba Vinogradari. Znači, nogometnog kluba Vinogradari. Hipotetski ovo što ste vi pitali, što će se dogoditi, Vinogradar će živjeti i dalje, ugrađena je klauzula, rekao sam, odriče se prava, znači ako je na 99 godina, vjerojatno, osim gospodina Ivana Rubinića, jedino da ga napravimo besmrtnim, ima još ljudi koji vole ovaj kraj, koji vole ovaj nogometni klub Vinogradar i koji će se priključiti vrlo rado. Biće tijekom vremena, bio je i gospodin kolega Herak u emisiji uživo kod Petra Vlahova i govorio i o privatizaciji i tako dalje i sve to. Vrlo rado da ima još ulagača poput gospodina Ivana Rubinića. Nek se pridruže. Ali za sada on je jedini što se tiče ovog ovdje. S tim da se on obvezao i dalje ulagati. Da se obvezao i dalje ulagati i financirati u klub na način i sve to da se ne dovede u upitnost i opstojnost nogometni klub Vinogradar. A znate koga je doveo u upitnost i opstojnost? Športska zajednica i grad Jastrebarsko, pozivajući se kako oni daju sredstva za uredovno funkcioniranje. Ja sam vam rekao, evo tu možete vidjeti iz ovih knjiga, ta sredstva koje oni daju, ona su dostatna za transport i plaćanje autobusa na godišnjoj razini za jednu natjecateljsku sezonu. I to je sve. Da li ima još kakvih pitanja? Izvolite. Ja, po mene zanima, evo Marušić, Trend TV, tužbe. Ima li ikakvih aktivnih tužbi ili nema? Prema gradu ili prema osobno prema gospodinu? To će odgovoriti vam naš pravni savjetnik. Sve tužbe koje su postojale, to sam na prošloj presici objasnio, sve tužbe koje su postojale su stavljene van snage. Znači, stavljene su van snage, s tim da smo morali podnijeti normalno i precizirani novi tužbeni zahtjev, ono što sam i kolegici sa Radija Jastrebarskog rekao, upravo iz razloga toga jer nije bio dovoljno preciziran bio tužbeni zahtjev od prošle godine, odnosno zahtjev vezano za priznavanje ulaganja kroz vlasništvo gospodina Ivana Rubinića, bez ikakvih nekakvih namjera, na što se gradonačelnik i sada 1.3. na presici stalno pozivao na to, to je stavljeno van snage i povučeno 16.1.2018. godine. Postoji jedina aktivna tužba koja je podnijeta 2.3.2018. godine od odvjetničkog ureda Žganjer Vlajnić, a to je tužba radi utvrđenja prava vlasništva, ali na vrijednost zemljišta, znači ovog zemljišta ovdje koji prati ovu infrastrukturu i ove objekte. Znači to je jedina tužba koja postoji, koja se mora podnijeti, znači put je bio ovaj o kojem sam vam govorio kada je u pitanju pravni interes, rješenje o izvedenom stanju, rješenje o ozakonjenju bespravno sagrađenih objekata, rješenje o utvrđenju građevinskih čestica i sljedeće imate samo dva puta. Jedan je da mirnim putem gospoda iz grada kažu pa tih 486.000 kuna je ništa u odnosu za ovo sve što je ovdje dato, mi ćemo to darovati, ili drugo je da prodate. Pošto neće niti da prodaju, niti da daruju, onda je jedini put kako da se dođe do toga i da se dosudom, to se zove dosudom u pravnoj terminologiji, da se dosudom na temelju
građenja temeljem članka 153 da se dosudom i sve to prizna pravo vlasništva građenjem gospodinu Ivanu Rubiniću. Tada će to onda biti kompletno zaokružena priča. Ali to je iznos, rekao sam vam, samo pitanja zemljišta, prometne vrijednosti utvrđene od strane vještaka 486.000 kuna. Evo. Samo to. Da li ima još slučajno kakvih pitanja? Ako nema, ja bih zaključio ovu tiskovnu konferenciju, zahvaljujući se svima vama što ste došli, ali o mirnom rješavanju ovog spora u ime nogometnog kluba Vinogradar. Ja još jednom apeliram na gradonačelnika za njegov razum. Ako ne želi prodati tu zemljište da grad ima korist, u tom smislu gospodinu Ivanu Rubiniću, u ime svih članova nogometnog kluba Vinogradar, neka pokloni to zemljište nogometnom klubu Vinogradar. Ako je on takav zaljubljenik u naš klub, ja mislim da to je najbolje mirno rješenje. Još jednom vam se zahvaljujem i pozivam vas na malo zakonsko. Hvala vam lijepo.